Usvajanjem odluke o osnivanju proizvodno-poslovnih zona u Kalesiji stvorili su se preduvjeti za buduća ulaganja potencijalnih investitora, istaknuto je danas na sjednici vijeća. Budući da smo mi u prethodnom periodu zauzeli skoro sve površine koje su bile predviđene za poslovne zone i neminovno je za evo ulaganja koja će, ako Bog da, uslijediti, da napravimo, osnovimo te poslovne zone i da imamo konkretno ponuditi našim ulagačima prostor na kojim oni mogu praviti svoje proizvodne hale ili ono što je njima neophodno za njihov posao, odnosno njihovu proizvodnju. Nakon veće diskusije o izboru članova vijeća mjesnih zajednica na području Kalesije odluka je usvojena. Vijećnici su razmatrali program rada Doma zdravlja Kalesije za ovu godinu i izvještaj o radu, kao i informaciju o realizaciji plana kapitalnih ulaganja u Dom zdravlja Kalesije za 2016. godinu. Posebno važna tačka dnevnog reda bio je i program rada Sportskog saveza Kalesije sa planom finansiranja i sufinansiranja sporta za 2017. godinu. Budući da su sportski kolektivi imali već i obavljene pripreme i krenuli su u takmičenja, to je neophodno kako bismo mi ili financirali ili sufinansirali sportske aktivnosti na području općine Kalesije, odnosno sve sportske kolektive koje mi sufinansiramo. Pred vijećnicima se našao izvještaj o izvršenju budžeta općine Kalesije i izvještaj o radu općinskog načelnika za prošlu godinu.